Evo, ovom prigodom se predstavljam Riječkoj publici sa jednim konceptualnim radom koji predstavlja osmijeh kao kategoriju u ljudskoj komunikaciji. Sam projekat je zamišljen tako da bude jedna interakcija između publike i mene, tako da sam tu ostavio jedan prostor gdje publika može da da svoje komentare i svoje nekakve observacije vezano za osmijeh, ja čak mogu i vezano za moj rad koji problematizira osmijeh danas, u današnjici. Ne. Osmijeh je jedan veliki fenomen koji mijenja naš izgled u jednom trenutku i pokazuje i naše raspoloženje i naš karakter. On je daleko više sadrži nego smijeh. Smijeh je možda kao jedan produkt nekakve trenutnog raspoloženja, veselog ili to, ali kroz osmijeh mi govorimo puno više. Ja sam htio naglasiti taj osmijeh koji možda u ovom sadašnjem vremenu pomalo i nestaje u svom nekakvom iskrenom obliku. Jer kapitalizam kao društveno uređenje koje stare sve ispred sebe u cilju stvaranja što većeg profita komercijalizira osmijeh. Komercijaliziralo ga je upravo počeo čak evo, recimo u tom jednom intervalu od Monalizinog osmijeha pa do recimo do nekih osmijeha u velikim trgovačkim centrima gdje nam trgovkinje prodaju neku robu koja je trećerazredna ili nikakve kvalitete sa jednim predivnim osmijehom. Tako da htio sam vidjeti kako mi danas, kako svaki čovjek doživljava osmijeh kao kategoriju komunikacije među ljudima. Ne? Moje osobno mišljenje je da iskreni osmijeh još jedino je ostao možda u tom na dječjem licu. Ne? On je još uvijek neiskvaren. Mi u ovom vremenu u kojem živimo, u samom odrastanju, gubimo tu iskrenost i počinjemo glumiti na toj pozornici života dajući kroz taj osmijeh neke možda i traženja, neke svoje frustracije, ponekad nešto želimo dobiti osmijehom, nekad osmijehom okarakteriziramo nešto što vidimo i tako, masu stvari, ali djeca reagiraju spontano, iskreno i ona taj, kroz osmijeh progovaraju srce. Izložba će trajati mjesec dana. Ja sam izložio jedan veliki poliptih gdje ima 16 radova, dimenzija 50x50, na kojima su razni tipovi osmijeha, infantilnog osmijeha, tog jednog vedrog dječjeg osmijeha, koji, eto, donekle može govoriti o nekim karakterima, nekoj veselosti, u nekim tipovima i tako, spontani nekakvi osmijeh i tako. Još ima nekoliko radova rađenih na papiru, koji je iz mog jednog ciklusa koji se zove Papiri, gdje je isto tako problematiziran osmijeh kao jedan drugačiji način, druga likovnost, recimo, evo tako, da to bude malo zanimljivije, ne? Evo, šta vam kažem.